Lady Gaga odjevena u redovnicu guta krunicu. Madonino pribijanje na križ, prorok islama kao terorist, umjetnička instalacija Zapišani Krist, pankirice u pravoslavnoj crkvi. Ovo su samo neki od najzvučnijih primjera koji su izazvali osude dijela javnosti. Takve provokacije ne trebaju biti razlog da se ide rušiti drugog, da se ide ubijati. A ovo su kadrovi filma koji su izazvali bijes muslimana diljem svijeta. Neko namjerno dozira sa ovakvim filmovima i ovakvim uvredama islamskih svetinja kao da želi da se konačno dogodi taj rat između islamskog svijeta i Zapada. Film jest, ili bi barem trebao biti, vrsta umjetničkog izričaja, no s umjetnošću, tvrde oni koji su ga vidjeli, ovaj nema nikakve veze. Po mišljenju svih, po onom što sam ja vidio za samo 13 minuta, je smeće. Deseci mrtvih, prosvjedi, sukobi u Egiptu. U Libiji ubijen američki veleposlanik, autobombe u Afganistanu, nemiri u Pakistanu, Indoneziji, mnogim muslimanskim zemljama. Čini se potpuno nevjerojatnim, no sami glumci tvrde nisu imali pojma da rade takav film. Just seemed like this cheesy Arabian Nights type thing. That's the whole theme that we got from it. Nothing about Muhammad or anything was mentioned on set. It was actually pretty normal. That's the shocker about this. Šokantne, ali prije svega i posve predvidljive su posljedice. Kolegica Ivana Petrović tvrdi, poanta svih dosadašnjih pa i ove provokacije su čiste političke igre, no pitanje je čije. Prva asocijacija da su to Amerikanci zbog njihove zbog političke povijesti zadnjih desetljeća, zbog činjenice da su oni stvorili Al-Kaidu. No cijeli slučaj, kaže, ide na ruku i jednima i drugima, onima koji žele kontrolu nad Bliskim istokom, ali i radikalnim novim vođama tih muslimanskih zemalja. Nisam sigurna da je to ovaj put Amerika, s obzirom na to da su prosvjedi počeli u Egiptu, da su u Egiptu na vlasti muslimanska braća, muslimansko bratstvo, jedna moćna, ne samo politička snaga, nego jedan vrlo moćan društveni pokret, koji će se po mom dubokom uvjerenju, Amerikanci koji će sada gomilati u Libiji, vrlo, vrlo teško staviti pod kontrolu. Dok su saudijski, čak bosanski islamski poglavari pozvali na dostojanstveni prosvjed, jedan je egipatski imam pozvao na ubojstva svih onih koji imaju veze s filmom. Vrijeđanje svetinja po šerijatskom zakonu kažnjava se najstrožom kaznom smrću. Dovoljno je prisjetiti se slučaja Salmana Raždija. Zbog njegova djela Sotonski stihovi, pisac već godinama živi pod prijetnjom smrću. Karikature proroka Muhameda u Danskom listu izazvale su slične reakcije. Željeli smo razgovarati s mnogima koji su optuženi za blasfemiju, no nitko nam se nije javio. Jedini odgovor dobili smo iz uredništva Jilans Postena, novina koje su prije nekoliko godina objavile sporne karikature proroka Muhameda. Odgovorili su nam, citiram, o ovome više ne želimo davati izjave, mi smo svoje učinili. Poznato je kako su reakcije bile i očito im je dugo trebalo da se oporave. Jedan od slučajeva koji u posljednje vrijeme najviše odjeknuo u javnosti nije vezan za islam. Pravoslavne vjernike u Rusiji šokirale su članice pankerske skupine Pussy Riot. Ulazak u vjerski objekt sa pjesmom Majko Božja, oslobodi nas Putina je bila smišljena provokacija koja opravdano vređa vjernike. Prema tome, naravno da je njihova kazna previsoka, ali riječ o uvredi vrednika, prema tome ja uopće ne podržavam Pussy Riot. Mislim da Pussy Riot su naravno dobili previsoke kazne, ali kada bi Led 3 došao iz Rijeke i ušao u katedralu i pjevao u katedrali polugol pjesme protiv Josipovića, Karamarka i Milanovića i viko gospe Trsacka oslobodi nas ove trojice, katoli bi se s pravom bunili i ja bi mislio da su idioti. No koketiranje s njima i vrijeđanje svetih ljudi, dijela, religije uopće, kako smo i čuli, nije nikakva novost. Gotovo je in danas psovati Boga, psovati Isusa, psovati Majku Božju, psovati svece. I to ne samo psovkama, već korištenjem Boga u svim situacijama ne bi li se istaknuli onome što rade. I tu obično mnogi pretjeraju. Lady Gaga, Marilyn Manson, Sinead O'Connor, gdje se više ne radi o neznanju, nego to čak prelazi u zonu okultnoga, gdje oni znaju točno što govore i namjerno to rade. Kako objasniti, recimo, Madonino pribijanje na križ? Nedostaje li joj originalnosti bez vrijeđanja nečijih vjerskih osjećaja, ili je ovo ipak umjetnost i sloboda govora koji možda neki ne razumiju? Postavlja se pitanje je li to u pitanju sloboda, ili nedavno što je bilo u Kasselu u Njemačkoj, gdje je jedan umjetnik stavio raspelo
na pročelje, dakle kuće, zgrade gdje će biti izložba, sa dakle, križom i na njemu Isom, i gdje izvana, dakle s neba, govori Bog Isusu, ja sam tvoju majku. Reakcije na takve izvedbe bile su neprimetne, gotovo da su izostale. Ono što mene u muslimanskim zemljama oduševljava je ta reakcija na vrijeđanje svetoga. To je izvanredno, to je veličanstveno, jer to u stvari pokazuje koliku vjeru ti ljudi imaju i koliko imaju osjećaj za sveto. Naravno, tvrdi, nasilje nema opravdanja. Mirni prosvjed poslao bi istu poruku, a spriječilo bi se krvoproliće kao što je bilo u Bengaziju ili u Afganistanu. Sam poslanik, već sam rekao, bi se ogradio takvih muslimana. Islamski teolog iz Zagrebačke džamije žali zbog nereda, no reakcija muslimana ga nije iznenadila. Ako netko vrijeđa Isusa ili Mariju ili Mojsija ili bilo kojeg starozavjetnog poslanika, muslimani su dužni reagirati, ukazati na takav grijeh, na takav zločin protiv vjere. Zadnjih nekoliko tjedana bila je aktualna upravo slična priča iz Pakistana. Optužena je djevojčica da je spalila Kuran. Na kraju je puštena, i to nakon što su je maloljetnu i bolesnu strpali u zatvor. S takvim stvarima nema šale. Na sreću, dokazalo se da je djevojčica nevina. No, da ne bi bilo zabune, tvrdi sociolog Markešić, kazne za blasfemiju, burne reakcije nisu svojstvene samo islamu. Razlika je u tome što islam još provodi ono što su židovstvo i kršćanstvo prestali raditi. Kod starih židova u Levijskom zakonu tražilo je se kamenovanje do smrti oni koji su bili protiv ili su govorili nešto ružno protiv Jahvea. U inkvizicije papine i Španjolske na tisuće i tisuće ljudi pobili, spali na lomačama samo zato što su drugačije mislili, drugačije razmišljali. I bilo je tako sve do prosvjetiteljstva i 18. stoljeća. Prosvjetiteljstvo gdje dolazi do razdvajanja crkve i države, gdje se smatra na zapadu da se može roditi, živjeti, provesti život i umrijeti, a da nitko ne mora vjerovati u Boga i da ne treba zbog toga nikome odgovarati. Tada su proizašle i dvije fundamentalne ideje. Da se svi ljudi rađaju slobodni i jednaki, a druga da nema niti jedne neupitne dogme. Ako nema niti jedne neupitne dogme, nema ni jedne koje se ne možeš izrugivati. To je osnova na kojoj su nastale liberalne demokracije. Država više ne štiti religiju kao takvu, ne štiti dakle Boga, niti vjeru u Boga, nego počinje štititi javni red, javni poredak, dočim taj dio dakle štićenja religije, štićenja njenog osnivača Muhameda, možemo naći u islamu. Jedan engleski, ozbiljni engleski filozof je u jednom trenutku rekao: evropska civilizacija je dobrim dijelom proizašla iz Voltera. Volter je bio onaj koji se rugao kršćanstvu. Islamska civilizacija će se još načekati da dobije svog Voltera. Prema tome i to treba imati u vidu. Nakon Voltera postalo je posve normalno i uobičajeno čuti ono što se smatra blasfemijom. Umjetnička sloboda i sloboda govora postali su imperativi modernog društva. Kada bi sloboda govora bila ograničena uvređenošću bilo koga na planeti Zemlji, onda slobode govora ne bi bilo ni u zemljama koje poštuju slobodu govora. Možete izražavati svoj stav, ali samo do granice gdje moje pravo na moju vjeru i na moje vjerske osjećaje počinje. Ne možete vi mene vrijeđati, moje svetinje, govoriti to je moja sloboda da ja vas vrijeđam. Slobodu govora mnogi prostituiraju. Izraziti neslaganje ili različito mišljenje je poželjno, no što kada je osnovna i jedina poanta vrijeđanje? Kako postaviti granice? Držim da su iritantni i ovo, ali ne vidim na koji način bi se mogli zakonski zabraniti. Dakle, ovo što sad traže od Amerikanaca, mislim, šta da kontroliraju? Pa prvi koji bi vam skočio bi bio Anonymous. Odakle vam pravo da kontrolirate vi sadržaje, da država određuje šta ide, šta ne ide? Granica je jednostavno u odgoju. Dakle, granica je u tome da sami sebe na neki način prisilimo uvažavati postojanje drugoga. Ili da to malo drugčije formuliramo. Trpljenje onoga koji ti ide na živce. To znači tolerirati. All day, all week! Je li sloboda govora potrebna? U to može sumnjati samo neuk, no treba li ju zloupotrebljavati? Film o Muhamedu je očit primjer upravo toga. Blasfemija postoji otkad i religija. I dok su Biblija i Kuran, Isus i Muhamed jednima sveti, drugima nisu. No je li to razlog za vrijeđanje i smijavanje? Svatko od nas ima nešto što mu je sveto. Pitanje je kako bismo mi reagirali da nam netko dirne upravo u to.